Pa prije svega imali smo jedan pristojan ljudski razgovor bez kompromisa, bezuvjetno, i mogu reći da sam presretan sa sastankom. Normalno da ćemo zahtjeve, primjedbe gledati da kroz naša tijela, kroz izvršni odbor razgovaramo i da odgovorimo Hajduku, i mogu reći da osobno sam prezadovoljan sastankom. Koliko su realne zahtjeve imali članovi Hajduka i što su zapravo zahtjevali? Pa prepustite, mislim da ste vidjeli priopćenje. Znamo neke stvari koje muče Hrvatski nogometni klub Hajduk i na kraju imat ćemo vremena do prvog izvršnog odbora gdje ćemo moći konkretno razgovarati i, ponavljam, vidjeti kroz naša tijela sve što muči Hajduk i donijeti neke odluke i odgovoriti Hajduku na čemu bi oni bili zahvalni. Bili su neki zahtjevi oko kojih ste se i složili, to su ustupanje igrača, tako, jeste li o tome malo detaljnije razgovarali? Pa ne bi sada, prepustite sada ovo kroz priopćenje, pustimo da kaže i predsjednik Hajduka, gospodin Pavasović, gospodin Vinko Radovani, gospodin Brbić. Kosor, Boris Kosor, i mogu reći da smo imali dobre razgovore, vidite i osmijeh na licu, i mogu reći da želim puno sreće i na predstojećim izborima, i na kraju isto važna stavka o kojoj nismo razgovarali, jer će u ponedjeljak ići naša delegacija u Split, razgovor oko Hrvatska-Italija i Hrvatska-Bugarska koja će se odigrati u Splitu, i zaista nam je bitno da dođemo na onu razinu što nas UEFA i sva ta naša natjecanja traže, i na kraju, evo, ponavljam, evo još jedan mali smiješak. Prema vašem mišljenju, jesu li se sad približili tu i nekakvi odnosi između HNS-a i Hajduka? Pa sačekajmo izvršni odbor, ne možemo danas ni odlučiti, saslušali smo, čuli smo šta muči, i na kraju ćemo im dati odgovore. Sačekajmo, treba nam vremena. Još da iskoristim pitanje. Pozdrav do zajednički ručak. Pa, dobro. Ne znam, odmah su rekli u startu da nisu za ručak, i dobro, mislili su da će trajati taj sastanak u nedogled, ali to je, obznanio sam prije da može sastanak trajati sat i po dva, jer mislim da su svi izlagači bili kratki, da smo razgovarali, gledali se u oči, i ono što je najvažnije, ljudski razgovarali, bez fige u džepu, i na kraju mogu biti zadovoljan, i ponavljam, i sa moje strane i sa naših subjekata na sastanku, svi su bili zadovoljni. Hajduk je izrazio želju, evo samo... Koliko je uopće taj sastanak legitiman, budući da su većina članova kažnjeni? Pa dobro, ne bi, najvažnije ovaj osmijeh, da smo razgovarali i čekamo rješenja. Vrijeme će potvrditi za neke stvari koje može se napraviti ustupak. Ima jedno 7 zahtjeva, 7 pitanja, i na kraju razgovarali smo na dobrobit svih.